Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite Otvoreni studio. Ljubav prema fotografiji, moto je Valpovačkog fotokluba koji za sebe broji 20 godina. Kroz udrugu je prošlo više od 1000 djece i mladih, a mogu se pohvaliti i brojnim izložbama. Više o tome reći će nam naši današnji gosti. Gospodin Veljko Čvagić, predsjednik fotokluba Valpovo i gospodin Dragan Francuz, tajnik fotokluba. Dobar vam dan i dobro nam došli. Hvala na pozivu. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. I za vas je evo 20 godina u ovom sastavu, možemo to tako reći, ali to se nekako osnovalo kao nešto drugo već evo davno prije. Pa da, Valpovština bilježi neke prve fotografske korake koji su do duše u to vrijeme bili pojedinačni tamo dalekih 20. godina prošlog stoljeća, a tek nakon Drugog svjetskog rata počinju nekakvi pokušaj zajedničkog okupljanja, dakle osnivanja nekakve fotografske udruge i tamo negdje 50. godina, zahvaljujući očito fotografima iz Osijeka, oformljen je takav jedan fotoklub. No međutim, nije se dugo održao iz razloga što nisu imali svoj prostor i jednostavno se to ugasilo. Takve udruge su nastajale još u nekoliko navrata i tamo 60. godina u srednjoj školi, u gimnaziji u Valpovu, osniva se jedna udruga, to jest grupa zaljubljenika u fotografiju koji su djelovali kao srednjoškolci. Tamo 1978. osniva se FOK, Fotokino klub, koji je djelovao u podrumima tadašnjeg kina. On je imao jako dobro djelovanje, imao je puno članova, popriličan broj izložbi. No međutim, dolazi domovinski rat, ljudi se razilaze, članovi odlaze u vojsku i taj klub jednostavno se gasi, nažalost. Poslije rata grupa entuzijasta, njih jedno 20-ak, počela je razgovarati o mogućnosti stvaranja fotokluba, dakle okupljanja ljudi koji žele promovirati fotografiju kao tehničku i umjetničku disciplinu. I taman nekako u to vrijeme, 2002. godine, Hrvatski fotosavez odrađivao je na našem području, dakle Valpovo-Belišće, jednu radionicu za mlade. Ona se zvala Krivuljom sjajnom, bila je riječ o rijeci Dravi. I na tu radionicu se prijavilo, čini mi se, preko 50 djece sa kojima su gosti iz Zagreba odradili tu radionicu. I nakon razgovora s njima, oni su nam zapravo pomogli osnovati fotoklub. To se dogodilo sljedeći dan nakon radionice, 15. veljače 2002. dakle prije 20 godina, osnovan je fotoklub Valpovo i taj fotoklub je održao svoju izbornu skupštinu. Za predsjednika je izabran Ivica Kudeljaš, izabran je upravni odbor i ja sam od tada u fotoklubu na mjestu tajnika. Iza vas je 20 godina, brojni članovi su prošli kroz zapravo evo vaš klub, a moto vam je ljubav prema fotografiji. Tako je, moto fotokluba Valpovo je prvenstveno ljubav prema fotografiji. Mi se inače sastajemo svake srijede, provodimo radionice u prostorijama zajednice tehničke kulture Valpovo-Belišće, gdje članovi donesu fotografije koje su fotografirali u prethodnom razdoblju. To se prikaže, prokomentiramo, ukažemo na neke savjete, neke tehnike. I to su redovne aktivnosti. Pored toga, fotoklub provodi i svoje radionice na terenu. Imamo tri grupe radionica na terenu, ugrubo. Foto etno radionice, to su radionice koje smo provodili u suradnji sa kulturno-umjetničkim društvima. Što ste radili? Fotografirali smo i smotru folklora Ljeto Valpovačko, ali i
Oni su provodili aktivnosti uranje, zidanje krušne peći, navešću samo neke od naziva tih radionica, pečenje kruha, trapljenje krompira, berba kukuruza. To su radionice koje se održavale u seoskom ambijentu, na poljima, narodnim nošnjama, na način da se fotografiralo. Fotografirali smo kako se to nekad radilo. Druga grupa fotoradionica je fotoradionice članova fotokluba na terenu. Mogu reći da smo mi obišli maltene cijelu Hrvatsku. Od Iloka, Baranje, Vukovara, Slavonskog Broda, Jankovca, pa Virovitice, Like, Kvarner, tako je. Pa bili smo Istra, i u Mađarskoj, Mohač, smo, tako je. Harkanj. To su radionice koje se organiziraju jednodnevne ili dvodnevne radionice, nekad tri dana, petak, subota, nedjelja, zavisi kako se uspijemo organizirati, koliko financijskih sredstava imamo. I treće radionice su radionice sa ranjivim skupinama, radionice s djecom. Imali smo radionice sa romskom djecom u Bistrincima. Radionice sa djecom iz dječjeg sela Vladimirevci, SOS sela Vladimirevci, zatim sa djecom iz udruge Mi i Zvona. To su radionice koje će malo pobliže tajnik, jer je on direktno uključen u ove radionice sa djecom. Pa točno. Ja sam tajnik fotokluba, ali radno mjesto na kome radim, ja sam tajnik Zajednice tehničke kulture Valpovo Belišće. I zapravo tu mi se pružila prilika povezati rad Zajednice tehničke kulture i udruge koja se zove Fotoklub. Djeca koja dolaze inače u Dom tehnike u Valpovu svoje aktivnosti provode u Centru tehničke kulture, a jedna od radionica je radionica fotografije. I kad smo mi dogovarali sa fotoklubom o ovim fotoetno radionicama, cilj nam je prije svega bio da djeca koja se bave fotografijom uz način na koji oni uče one osnove rada sa fotoaparatom, prvo je to normalno bilo sa kemijskim ili analognim fotoaparatom, kasnije se pojavio digitalni fotoaparat, željeli smo im pokazati kako su se određene stvari, određeni poslovi radili u našim krajevima, dakle u Slavoniji, a da oni to zabilježe fotoaparatom. To je bilo zapravo vrlo zahtjevno za njih, jer su prvi put vidjeli nešto što čak neće i roditelji njihovi to nisu vidjeli. Organizirano je na način da naprave fotografije tako da u kadar ne ulazi ništa što je iz sadašnjeg vremena. Dakle, nekakva rasvjetna tijela, kabeli, satelitske antene i slično. Al? E da, vidimo sad. Ovo su neke od fotografija evo koje ste nam priložili. Točno. Dakle, ovdje vidimo M aktivnosti na terenu. I neke fotografije, evo ovo je jedan od primjera ovako fotoetno radionice. Tu fotografiju definitivno ne možemo svrstati ni u jedno vrijeme, jer ona je zapravo bez vremena. Evo jedan pogled na Osječki pješački most, malo drugačija perspektiva. Ovo je čini mi se Lonjsko polje. Inače, Lonjsko polje smo mi jako često obilazili sa Hrvatskim fotosavezom. Tamo smo išli zajedno sa djecom koja su učila tamo fotografiju i normalno opet stvarala određeni broj fotografija. I dalje vidimo fotografije koje su radili odrasli članovi fotokluba Valpovo. A nastojali smo pokazati dio i tih umjetničkih fotografskih doživljaja. Ima i nagrađenih fotografija. Ovo je upravo jedna od fotografija koja je osvojila drugo mjesto u Zagrebu.
Nadam se da će se vašim gledateljima fotografije svidjeti. Naravno, ove škare, fotografija se zove Balerina. Osvojila je prvo mjesto na salonu fotografije u Zagrebu. Da se vratim na ove fotoetno radionice. Dakle, djeca su stvarno naučila nekakve stvari, vidjela su nekakve zanate koji su definitivno izumrli, ali što je još bitnije, ta djeca su fotoaparatom zabilježila ta događanja i mi trenutno na našim hard diskovima, evo ja ću vam sad reći podatke, imamo oko 87.000 fotografija koja su odfotografirala djeca i mladi, a preko 140.000 fotografija koje smo odfotografirali mi odrasli na našim tim fotoradionicama, bilo jednodnevnim ili dvodnevno ili trodnevnim. Bit ovih fotografija je da su one svojom kvalitetom zapravo trajne. Mi smo u 50% ovih slučajeva na radionicama pratili ideju Hrvatskog fotosaveza koja se zvala Skrivena Hrvatska. I na tim našim putovanjima u pravilu mi obilazimo mjesta. Kad idete na more, onda uglavnom svi žurimo da stignemo što prije. No, za razliku od većine, mi to ne radimo na takav način. Pa evo, Veljko može reći, na primjer, Kotli i takva mjesta. Ja ne znam da li je 5% ljudi čulo uopće za takve lokacije. Kotli su predivno napušteno mjesto u Istri na rijeci Mirni. Da. U koje ne možete zalutati. Morate ciljano doći, ali je put takav da mi smo ga našli na karti, našli smo neke fotografije, onda smo istraživali na internetu gdje se to nalazi, kako doći tamo, jer nam se činilo vrlo privlačno fotografski. I do sad smo tri puta bili u Kotlama. Da. Koliko je članova brojite u klubu? Imate, znači, pa, odrasle, fotoklub, fotoklub odraslih ima 30 i nešto članova, od toga je jedan manji dio, manji broj. Manji broj je podupirući članova. Većina su aktivni, znači. Mi na ove radionice idemo u grupama od 18 do 25, nekad i 28, pa nam nekad čak zna biti i problem naći toliko mjesta u hotelima ili da. Prijevoz organizirati. Mladi su, koliko imamo priliku vidjeti, dosta zainteresirani za to. Jel to više onako, znači, imate nekakve, možda objavljujete na društvenim mrežama pa ih na taj način zainteresirate, ili zapravo jedni druge, ajmo reći, vuku u klub? Upravo ovo drugo. Mi smo prije jedno možda 10 godina u radionicama Centra tehničke kulture prešli tu famoznu liniju kada djeca počinju pričati o radionicama. Dakle, ne treba nam praktično više reklama. Djeca dolaze sama i djeca na naše zadovoljstvo rade takve fotografije koje zaslužuju priznanja diljem svijeta. Mi smo tu djecu slali i na različita natjecanja. Jedno od najpoznatijih je natjecanje mladih tehničara koje se održava već gotovo 60 godina. I mi smo u ovih 20 godina imali 3 državna prvaka iz fotografije. Kad već sad spominjemo ova priznanja, Fotoklub Valpo je zbog svog promicanja fotografske umjetnosti, zbog bilježenja različitih događanja na našem području, vrlo zapažen. I da ne zaboravim reći jedan detalj, preko 20.000 starih fotografija imamo u svojoj arhivi sa područja Valpovštine. Dakle, građani su nam donosili stare fotografije. Ivana ih je odskenirala
ovoga, u Domu tehnike i pohranila. Dakle, 20.000 takvih fotografija imamo i mi smo godinama zapravo izlagali te stare fotografije gdje god smo stigli u Valpu i Belišću. Ali evo, spomenuo sam priznanja i zbog svoje neprofesijske fotografske djelatnosti, poticanja na promicanje tehničke kulture iz područja fotografije i slično, primili brojne nagrade. Evo, ja ću samo spomenuti neke najvažnije. 2007. godine Ana Francuz je proglašena najboljim mladim fotografom u Hrvatskoj do 21. godine. 2010. godine Fotoklub Valpovo je dobio plaketu Zajednice tehničke kulture Osječko-baranjske županije, a 2011., 2015. i 2017. smo proglašeni najboljim fotoklubom u Hrvatskoj. Dakle, to je bilo državno priznanje Hrvatskog fotosaveza. Grad Valpovo nam je dodijelio plaketu Matija Petar Katančić, to je najveće priznanje koje grad Valpovo dodjeljuje za kulturne djelatnosti. I najveće priznanje smo primili 2012. To je državna nagrada Faust Vrančić. Da li ćemo tako nastaviti? Pa ja se nadam da hoćemo. Velik broj ljudi, pa čak i u ovo vrijeme korone, nije prestalo fotografirati. I zapravo zbog načina na koji mi djelujemo, oni koji ne dolaze recimo subotom srijedom na sastanke, oni nam mailom šalju svoje fotografije. Mi te fotografije spremamo u mape. Kad dođu, analiziramo, koristimo ih za različite izložbe, slanja na natječaje i slično. Koliko vidimo, evo, imate znači brojne članove, brojne izložbe. Kako se zapravo pripremate za te izložbe? Kako educirate svoje članove, pogotovo evo recimo one koji su tek novi u klubu? Pa, izložbe u pravilu, mi u pravilu imamo jednu godišnju izložbu Fotokluba Valpovo. Unazad 5-6 godina način na koji prikupljamo fotografije je taj da damo temu početkom godine. Članovi fotografiraju i do zadanog roka donesu do 25 fotografija koje predlažu za izložbu. Selektor izložbe ne zna čije su fotografije. Napustili smo temu da svaki član mora imati fotografiju biti zastupljen svojom fotografijom na izložbi. On ne zna koje su čiji radovi i zabire 25, uglavnom zbog financijskih razloga, jer sad radimo fotografije malo većih formata. To su troškovi po izložbi oko 3 do 4.000 kuna, što nije zanemarivo za nas koji se financiramo isključivo iz članarine ili dotacije Zajednice tehničke kulture. I onda problem, selektor ima vrlo velik problem kad dođe na nekih 50, kad napravi selekciju, da to smanji na 25. E sad, to je način na koji pripremamo izložbu, s tim potičemo svoje članove da što kvalitetnije radove donesu. Znači, nije garancija ako je neko član fotokluba da će njegova fotografija biti na izložbi. Nastavimo izvući što veću kvalitetu iz te izložbe. I koji su vam planovi za ovu godinu? Planovi se prije svega odnose sad na radionice, jer Veljko nije sad spomenuo što se tiče educiranja odraslih članova, dakle novih odraslih članova koji žele nešto naučiti. Mi u pravilu svake 3 ili 4 godine održimo fotografsku radionicu. Veljko je prije 3 godine održao radionicu Photoshopa, gdje smo pomalo naučili neke osnove koje možemo primijeniti na fotografije. Nadam se da ćemo i ove godine, jer imamo već popriličan broj upita, odraditi neku takvu sličnu radionicu, pa ćemo vidjeti onda kako će se to pokazati na fotografije koje će članovi odfotografirati i napraviti. Inače, povodom 20 godina rada i djelovanja,
nastojat ćemo ove godine napraviti nekakvu retrospektivu svih onih izloženih radova koje držimo u bunkerima, ali u domu tehnike. Ima ih poprilično i vjerujem da će to biti izložba vrlo zanimljiva. Međutim, mi u Valpu i Belišću imamo ozbiljan problem što se tiče izložbenog prostora, jer ne postoji galerija. I u Belišću i u Valpu zapravo izlažemo u gradskoj knjižnici. To je gore jedan improvizirani prostor, doduše prazan je i to je dobro, ali stane 25 fotografija, dimenzija 70 puta 50 cm, a mi bi željeli pokazati malo više. A evo, nadam se da ćete onda to i uspjeti ostvariti. I naravno, evo, želimo vam sretan 20. rođendan. Hvala. I hvala vam što ste bili naši današnji gosti. Naravno, želimo vam puno uspjeha u ovoj godini i proslavite taj 20. kao oni onako pravi adolescenti. Fotografski. Hvala lijepo. Hvala. A vam, poštovani gledatelji, hvala što ste pratili još jedan Otvoreni studio. Ostanite i dalje uz program Slavonske televizije. Doviđenja.